Poštovani čitatelji portala Dnevno Ba, pozdravljamo vas iz Širokog Brijega u jednom iznimno ugodnom društvu. S nama je gospodin Željko Glasnović, poznati hrvatski general, ujedno nositelj neovisne liste Željka Glasnovića za 11. izbornu jedinicu za predstojeće izbore u mjesecu rujnu koji će se održati, dakle, za Hrvatski sabor. Gospodine Glasnović, dobrodošli u Široki Brijeg. Hvala vama na gostoprimstvu i pozdravljiv bi prvo širokobriježane naše drage iz postrojbe domobranske vode, Poskog bojne i druge bojovnike hrvatskih snaga i općenito hrvatski puk u izvan domovine i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Kako se osjećate u Hercegovini, tu ste već zadnjih nekoliko dana? Izvanredno, to mi je kod druga domovina. Moj djed je porijeklom iz Bihaća, baka iz Bosanske Posavine. Tu su moji korijeni, s jedne strane. Da. Upratili smo posljednjih dana, imali ste jedno hodočašće tu od Posušja preko Kočarina do Širokog Brijega. Kakvi su dojmovi? Jedna zanimljiva grupa ljudi. Da, pa ja sam se uključio jer sam vidio da je tu jedno, tu je bilo na okopu jedno cijelo jedinstveno hrvatsko biće. Ljudi iz Slavonije, iz Zagorja, iz Hercegovine, iz Srednje Bosne, Posavine. I baš je začuđujuće bilo kad su neki ljudi gledali ovu prirodu koji nikad nisu vidjeli ovaj dio naše države. To je isti narod koji je podijeljen umjetnom granicom. I zadivili su se neki ovi kad su vidjeli onaj pogled, recimo, sa uzvisine kod Vranjića prema Širokom i to. Baš su bili dobri domovi. A taj duhovni dio, treba svima nama duhovne obnove. I mi smo više u krizi morala nego ikakve druge krize. To je prvo kriza morala. To nam je potrebno. Dobro, evo da vas odmah pitam sada, zašto neovisna lista, a zašto ne lista HDZ-a? Pa ja sam dugo razmišljao o tome. Dva dana nisam znao će biti na listi HDZ-a. Prije sam bio osmi i došao sam prvi. Ali to nema veze sa mojim egom, nego nisam htio biti statista gore. I htio sam raditi, kako znam raditi, vojnički. Nekad je bolje izabrati teži put u životu nego lakši put. Ja ne bi bio koristan hrvatskom narodu gore, mojem narodu, da statiram i da nema uvjete za rad i da nema konkretnog strukturiranog rada kako ja znam raditi. To je za mene gubljenje vremena. I to je glavni razlog. I jedan drugo, moj dojem je bio da ja nisam bio poželjen gore. Potom ja sam otišao. Ako nemate timskog rada, nemate ništa. Ako imate stožer koji ne funkcionira na visokoj razini, onda vam nije potreban taj stožer. Koliko ste upoznati s političkom situacijom u Bosni i Hercegovini, jer ovdje imamo situaciju već četvrt stoljeća, možemo tako reći, da neprikosnoveno vlada HDZ BiH što se tiče hrvatskog nacionalnog bića, dok su s vama na ovoj vašoj neovisnoj listi pojedini ljudi iz drugih oporbenih hrvatskih stranaka u Bosni i Hercegovini, kao što je Ilija Cvitanović, kao što je Pero Barbarić Pepi, isto tako tu je Ante Zovko, istaknuti HDZ-ovac iz Njemačke, možemo reći, no. I drugi ljudi, da ih sada sve ne nabrajamo. Pogledajte, ja sam razgovarao s tim ljudima pojedinačno. I ima ljude koji ti ljudi nisu okaljeni tim duhom komunizma. Drugo, neki imaju svoje poduzeća, žive od svojeg života. Spomenuli ste Pepe Barbarića, on je ostao ovdje. On ima svoje poduzeće, on je ostao ovdje. On otvara prostor za druge investicije na području Bosne. Takve ljude trebamo. Nama je potrebna konsolidacija jedinstvenog hrvatskog bića da mi nešto napravimo. Ali po pitanju sadašnje političke situacije, ja mislim da ovo izgleda više meni kao nekakva renesansna Italija, gdje svaki grad ima svoj feud. Ja takvog je vaš toko nisam vidio. Mislim, tako je Njemačka izgledala 33. godine prošlog stoljeća, dok mi je došao jedan tamo sa brkovima i to sredio. I to je mene nezamislivo. Jer tu se je prepolovila populacija Hrvata. A meni nisu potrebni, to je neovisna lista. Jer ja imam točno jasan strateški cilj i radne zadaće šta mi trebamo napraviti. Da mi konsolidiramo to jedinstveno hrvatsko biće. A kako vidite do sada, vi napravite površnu analizu da se toga ništa nije dogodilo.
Stvorili smo drugu generaciju iseljenika. Imamo u Hrvatskoj, a da moramo svi biti svjesni, ako nema snažne Hrvatske, nema opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini. I obratno, ako nema Hrvata u Bosni i Hercegovini, to nema strateške dubine za Hrvatsku državu. A prvenstveno moramo staviti konja ispred kola, ne obratno. Do sad smo čuli puno govora, ugljeđeni diplomata, birokrata, ljude koji života nisu radili, nego se živne na grbaču države, takvi od 45. godine. Ali ako ćemo riješiti taj problem, prvo moramo stvariti u Hrvatskoj pravnu državu. To je potreban remont cijelog državnog sustava i prioritizacija zadaća. To do sad nije određeno. Pa ja se pitam, je li prioritet izjednačavanje prava Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske? Kako do sada to nije riješeno? Od 23.000 pripadnika Hrvatskih snaga je predsjednik Tuđman nikad nije spominao obraćanje naciji HVHV, je rekao Hrvatske snage. Iste snage koje su branili integritet teritorijalni i sadašnju Hrvatsku, granice sadašnje Republike Hrvatske. Kad je rat završio, 1995. godine, 51% teritorije sadašnje Federacije Bosne i Hercegovine držali su snage HVO-a. A kako to? Ko određuje, raspoređuje proračun te države naše Hrvatske, koje ja zovem Kroslavija, da plaćaju partizanima, tamo 20.000 borilarskih penzija, 15.000 nasljedni, da mi nemamo uopće prioritizaciju tih troškova. Za Hrvate u Bosni i Hercegovini odvojen novca koje jedna kraljevska obitelj iz Saudi Arabije potroši u mjesec dana. To je nezamislivo. U isto vrijeme platili smo više od 500 milijuna kuna od 2002. godine za Srpsku pravoslavnu crkvu, nevažujućim ugovorom. Ja se pitam, Šekspir ili kruh, dobra je kultura, ali kakva je to kultura gdje mi nemamo svojeg kulturnog prostora, da mi plaćamo moralne nakaze kao Oliver Frljiću i drugih ovih trojanskih konja, nevladinih udruga, a nismo riješili Hrvate u Bosni i Hercegovini. To je nezamislivo. Evo, svjedoci smo ovih dana jedan intervju za Glas Srpske, dao je Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, gdje kaže kako Republika Srpska kao entitet treba imati svoje neke datume, proslavljati svoj dan i da drugi trebaju u Bosni i Hercegovini poštivati nešto takvo. Međutim, evo kako poštivati nešto takvo za jedan takav entitet koji se zove Republika Srpska, kada znamo koliko je protjerano, koliko je stradalo Hrvata u toj Republici Srpskoj i na koji način se sve to odvijalo, da ih danas nije ostalo 10% od onog prije ratnog broja. Pa gledajte, kad se ostvare ista prava za Hrvate u Bosanskoj Posavini, u Republici Srpskoj, iste mirovine, stanarska prava i tako dalje. Što Srbi sa srpska manjina u Hrvatskoj ima u Hrvatskoj, možemo početi razgovarati. Kada gospodin Dodik prizna Oluju, jer mi smo branili svoj teritorijalni integritet Republike Hrvatske u obrambenom ratu. 1991. kao i 1941. hrvatski vojnik nikad nije prešao Drinu. Evo, i šta sad imate? Iz Bosanske Posavine protrajeno 200.000 Hrvata. Evo, više od 95% ratnih zločina. I to sustavno su napravili pripadnici srpskih paravojnih postrojbi i JNA. O čemu mi razgovaramo ovdje? Takav način komuniciranja na toj razini, to nema veze s politikom, zdravom politikom. Da, možda evo i to je jedan razlog, ova vaša retorika, što u posljednjih dana dobijate sve veći broj potpore raznoraznih udruga, braniteljske udruge, ne moram ni spominjati, međutim, evo ovdje konkretno u Hercegovini i druge udruge iz reda hrvatskog naroda, naravno, se oglašavaju i traže od ljudi potporu za neovisnu listu generala Željka Glasnovića. Pa gledajte, ja ne znam, ja uvijek kažem, ako su ljudi zbunjeni, da. Spomenut ću što je rekao Starčević. Kaže, ako narod ne razazna bolje od goriga, goriga bit ćemo kao do sada, ili gore. Ako su zbunjeni još ljudi, evo tu ću pokazati ovu doktrinarnu notu Svetog Ivan Pava II. I piše od zada da se svaki Hrvat mora uključiti aktivno u u politički i društveni život svoje domovine. Kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Hrvatskoj.
I sad ne možemo biti pasivni. Sad je kritično vrijeme. Moramo prepoznati moment jer mi još se borimo za to jedinstveno hrvatsko biće. Konsolidaciju jedinstvenog hrvatskog bića. Gledajte. Hrvati u dijaspori. Oni su suočeni, oni nisu samo žrtve pravnog nasilja u Hrvatskoj. Jer Hrvatska nije pravna država. Ona je tamo vlada, kako ovdje vlada politički javašluk, a to bi rekao, to je teror svak protiv svakoga u svakom trenutku, to je opis komunizma. Upadamo u tu zamku. U Hrvatskoj vlada totalno neustrojeno društvo. Niti imamo profesionalnu administraciju. Gdje ćete dobiti policajca za 4.500 kuna? Poreznog ovoga, u poreznoj upravi radnika tamo gore. I ti Hrvati u dijaspori, oni su suočeni sa jednom teško, to je za mene razina kriminalnog dijela. Hrvatu rođen vani treba 3 godine da dobije državljanstvo. A vraćaju se ratni zločinci u Republiku Hrvatsku. Hrvatska je jedina država gdje se čovjek rađa svakih 6 mjeseci. Gdje moraš dizati 6 mjeseci svake registracije, rodni list, to je nezamislivo. Dopisno glasovanje nema. Vi ste najviše žrtve toga ovdje. U Vancouveru imate 40.000 Hrvata, on mora letiti 6 sati da dođe do biračkog mjesta. Mi imamo, oni su, ti su Hrvati vani, kao i vi ovdje, su političke, oni su žrtve političkog disfunkcionalnog sustava. Imamo za milijone Hrvata vani, za vas, Hrvate iz Bosne i Hercegovine, imamo 3 zastupnika u Saboru. A ne vladi, ne stvari ove manjine, mogu odlučivati ko će biti premijer hrvatske vlade. Takvog sustava ne postoji nigdje na svijetu. Većina tih manjina nisu autohone skupine u Hrvatskoj. Nakon što došli na to područje naknadno, Hrvati su u Bosni i Hercegovini autohoni narod. Trebinska biskupija je starija od Zagrebačke biskupije. Šta nama treba? Treba jasne ciljeve i prioritizacije te politike da se ljudi vrate. Niko se neće vratiti u državu, u Hrvatsku, na primjer, gdje vam je 7% zemljišta uvedeno u zemljišne knjige. Gdje je 1%, jedna desetina pomorskog dobra evidentirano. Ko će dolaziti? To je utak svakom ulagaču. Drugo, rak rana korupcija je hrvatskog društva. To je ono bivše druže snađi se. A nek s Hrvati... Neki se snalaze, dobro. Da, prvo snađi, da, snađi. To je prve zapovjedi. Ne, su bile snađi se, malo radi, puno kradi. A ta tragedija, ovo nije očajavanje, ovo je poziv da se ljudi mobiliziraju i da izađe, da mi zajedno stvorimo funkcionalnu državu i da imamo tu sinergiju između Hrvata u Bosni i Hercegovini, Hrvatske i ovo izvan domovinske Hrvatske. Jer neki ovi, knezi Drpislavi, koji sjede u Saboru, neke sam upoznao, oni imaju bankovne račune u Švicarskoj, Liechtensteinu. Nama je potrebno antikorupcijski centar na razinu države. To je strateška zadaća. Da provjerimo porijeklo imovine. Da provedemo retroaktivne zakone. Ako ste vi bili u politici od lokalne razine do državne razine, da se vaš može ganjati 20 godina nakon što otiđete s položaja. Čujemo sad za ubojstva. Recimo, jučer smo bili na obilježavanju jednog hrvatskog mučenika, ovoga našeg Nizića. U Ljubuškom. I njegovo ubojstvo ide u zastavu. U Švicarskoj ubojstvo nakon 30 godina ide u zastavu. I sad mi se moramo uskladiti da zajedno se osvojim to jedinstvo na hrvatsko biće. Idemo dalje. Nema vrijeme za očajavanje. Ako je Egipatsko kraljevstvo trajilo 270 generacija, a mi smo dobili nekako državu, 95. To nisu naše prirodne granice, da se razumijemo. Ali moramo raditi da ljudi ostanu ovdje. Ne smijemo prodavati zemlju. Ljudi, vidite sada da iz Fojnice se 300-400 obitelji selo u Hrvatskoj. Nestajemo sa ovih prostorima. Imamo dug koji je skoro 100% BDP u Hrvatskoj. Mi ljude zamaramo, neki ljudi se zamaraju sa jednom mantrom. Uvijek govore ovo. Nećemo partizanima ustašama. Ali će površna analiza pokazati da smo mi dobili točno preslik bivše države s istim kadrovima, po svim elementima, od ekonomije do vanjskog duga, osim jednog, to je ta hiperinflacija. Ko će plaćati dugove koji sad dolaze na naplatu, ako nemamo otvorena vrata za investicije? Sigurno neće ovi sa beogradskim dosijom u Zagrebu. Tako pa, dolazimo tu na lustraciju. Da. Evo kada spominjemo lustraciju, svjedočili smo nedavno što je se dogodilo u Minhenu, presuda Perković,
Ustav, čistina, prvostupanjska. Kako se sve to može reflektirati kako u Republici Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, jer znamo i s jednu i s drugu stranu te granice koja je ipak postojana, tu je granica Europske unije, još je uvijek dosta onih koji su, znači, u to vrijeme radili što su radili. Pa te nezamislimo, jedno je moderno državi, to je nezamislimo. Jer većina tih ljudi bi trebali biti ostranjeni iz pravnog života, iz javnog života. Nezamislivo da sjede u Vrhovnom sudu, u Hrvatskoj, u Ustavnom sudu ljudi koji su pljačkali državna poduzeća, koji su ljude osuđivali za verbalni delit. Pa, ljudi ne razumiju, prvo treba ljudima objasniti šta je lustracija. Prvi korak je odgoj, da znaju šta je to točno. To nije lov na vještice, to nije nekakva inkvizicija, to je prvo osiguranje, ovo je njemački opis lustracije. I osiguranje da opet ista kriminalna organizacija ne dođe na vlast. A šta danas imamo? Pa evo, vi znate bolje od mene. Koji kadar imamo vode? Čiji su stranci bili ti ljudi koji danas vode politički život u Bosni i Hercegovini? Pogledajte. U Hrvatskoj. Ljudi su ginuli da sačuvamo njihove sinekure, bankovne račune. Oni šalju ljude van, svoju djecu na školovanje Oxford, Sandhurst i tako dalje. I recimo Sorbonne. A ljudi koji se borili za biološki opstanak su postali kmetovi u svojoj državi. Kmetovi. I taj met, moramo se osloboditi tog ovoga duha straha, nesigurnosti i moramo raditi, ne kratkoročno razmišljati, ne samo ove izbore, nego dugoročno. Evo, ne znam, na kraju još poruka jedna svim biračima, svim vašim i vašim potencijalnim glasačima. Evo, prvo se obraćam hrvatskim snagama, pošto sam bio vojnik. I moramo prvenstveno tu nepravdu odstraniti sa HVO. To je strateško pitanje Republike Hrvatske. Ja ću biti ovdje, bio ovdje ili ne. Šta god se dogodi, ja vjerujem u dvije stvari, Boga i matematiku. Evo, kažu da su samo dvije stvari sigurne u životu. To su Bog i porezi, smrt i porezi. Samo porezi nema, u Hrvatskoj niko ne plaća poreza, ovdje ne znam. Ja mislim da se ovdje zaustavlja. To je dobra rečenica da se ovdje vlast kralja zaustavlja na ugradi sela. Ali svi moramo biti zajedno. Ko jedna šaka, ako to nismo, slomit će nas prst po prst kako danas rade. Kao početkom 90. To je zašto imamo 1400 braniteljskih udruga, 150 stranaka i tako dalje. Evo, poziv braćima da izađu. Nek proradi ona unutarnji glas u ima. Savjest, nek oni odluče. Ne treba i za mene glasati. Ja samo kažem ljudima, ako ne izađu, neko će drugi izaći, uzet će njihov glas. Bog i Hrvati i sve najbolje.